Dobar dan. Moje ime je Vernesa Smolčić, astrofizičarka sam i profesorica na fizičkom odsjeku Prirodoslovno-matematičkog fakulteta u Zagrebu. A danas je tema mjesec. Mjesec je dio naše svakodnevice. Krasi nam nebo stalno se mijenjajući. U zemlju jedino je nebesko tijelo na koje je kročio čovjek. No znate li baš sve o njemu? Upoznajmo zajedno 10 najzanimljivijih zanimljivosti o mjesecu. Ako želite još bolje upoznati mjesec, besplatno preuzmite našu e-knjigu o mjesecu. Poveznica je ispod videa. Mjesec je jedini zemljin prirodni satelit i najbliže je nebesko tijelo. Mjesec je od Zemlje udaljen u prosjeku 384.400 km i oko Zemlje se giba tako da mu je potrebno 29 dana, 12 sati, 44 minute i 3 sekunde da je obiđe, u odnosu na Sunce. A u odnosu na zvijezde potrebno mu je 27 dana, 7 sati 43 minute i 11,6 sekunda. Ravnina u kojoj se giba oko Zemlje nagnuta je otprilike 5 stupnjeva na ekliptiku, a to je ravnina u kojoj se Zemlja giba oko Sunca. Baš se zbog tog nagiba površine mjeseca, odnosno Sunca, ne vide svaki mjesec, već samo onda kada se gibanje mjeseca poklopi s ravninom ekliptike. Mjesec ne stvara vlastitu svjetlost, nego odražava sunčevu. Za razliku od zvijezda koje su plinovite i stvaraju vlastitu svjetlost procesom fuzije, odnosno stapanja lakših kemijskih elemenata poput vodika u teže, poput helija, mjesec je kruto tijelo i ne stvara vlastitu svjetlost. Unatoč tomu, na našemu je nebu najsjajnije nebesko tijelo nakon Sunca. To je zbog toga što mjesec zrcali sunčevu svjetlost koja ga obasjava. A kako se tijekom mjeseca njegov položaj mijenja u odnosu na Sunce i Zemlju, mijenja se i osvjetljenost mjeseca, te kako je vidimo sa Zemlje. Upravo to uzrokuje mjesečeve mijene. Mjesec se oko Zemlje i svoje osi giba tako da je jedna njegova strana uvijek usmjerena prema Zemlji, a druga od nje. Zbog gravitacijskog utjecaja Zemlje na mjesec i mjeseca na Zemlju, postignuta je ravnoteža u kojoj se mjesec okrene oko svoje osi u istom vremenu u kojem obiđe Zemlju. To se naziva sinkronom rotacijom. Zbog toga se sa Zemlje uvijek vidi samo ista strana mjeseca. To međutim ne znači da je druga strana mjeseca tamna. Sunce je obasjava, samo je mi sa Zemlje ne vidimo. Bliže i dalja strana mjeseca ipak nisu iste. Iako je Zemlji bliža strana mjeseca ispunjena morima, golemim tamnosivim površinama koje se mogu opaziti golim okom i koje su povijesno nazvane more, latinski mare Maria, iako u njima nema tekućine. Na daljoj strani opaženo samo jedno more. S obzirom na to da je mjesečeva kora deblja na daljoj strani mjeseca, moguće je da udari nebeskih tijela u mjesečevu površinu, koji su uzrokovali nastajanje mora izljevom rastopljenog stijenja iz unutrašnjosti mjeseca, nisu bili toliko učinkoviti na daljoj strani mjeseca gdje je kora deblja. Razlog zašto je kora deblja na daljoj strani mjeseca mogao bi ležati u davnom udaru tijela promjera 700 km brzinom od otprilike 20.000 km na sat o bližu stranu mjeseca. Prema simulacijama, udar bi odnio goleme količine materijala koji bi se ponovo sakupili na daljoj strani mjeseca, tako stvarajući deblju koru. Mjesec ne uzrokuje samo plimu i oseku na Zemlji, nego i usporava Zemljinu rotaciju. Gravitacijski utjecaj mjeseca na Zemlju je bitan. On je glavni uzrok plima i oseka na Zemlji. Zanimljivo je da zbog toga ujedno i usporava vrtnju Zemlje oko svoje osi, odnosno njezinu rotaciju, što produljuje dan na Zemlji za 1,6 milisekunda po stoljeću. To bi moglo dovesti do toga da i Zemlja, jednom kada bi dan na njoj trajao 47 dana, cijelo vrijeme bude okrenuta samo jednom svojom stranom prema mjesecu, kao što je mjesec već sada okrenut prema Zemlji uvijek samo jednom svojom stranom. Međutim, to bi se moglo dogoditi tek za otprilike 250 milijardi godina u odsustvu vanjskih sila. Čak i prema astronomskim mjerilima to je vrlo dugo, posebice kad znamo da će se već za otprilike 5 milijardi godina Sunce toliko proširiti da će se raširiti gotovo do Zemlje,
a Mliječni put sudariti se s Andromedom. Mjesec se od Zemlje udaljava otprilike 4 cm godišnje. S obzirom na gravitacijsko, odnosno plimno djelovanje Mjeseca na Zemlju i Zemlje na Mjesec, dolazi do torzijskih sila, zbog kojih se Zemljina rotacija usporava 1,6 milisekunda u stoljeću, a Mjesečeva orbita povećava. To znači da se Mjesec udaljava od Zemlje, i to otprilike 4 cm u godini. Odmak Mjeseca precizno je izmjeren s pomoću posebnih zrcala koje su astronauti NASInih misija Apollo ostavili na Mjesecu, kako bi se zrcaljanjem laserskih zraka poslanih sa Zemlje mogla točno mjeriti udaljenost Mjeseca od Zemlje. Mjesec je, osim Zemlje, jedino tijelo u cijelom svemiru po kojemu je hodao čovjek. U jeku hladnog rata Sjedinjene Američke Države požurile su se prije SSSR-a poslati čovjeka na Mjesec, kako bi pokazale nadmoć u svemirskim letovima. Prvi čovjek kročio je na Mjesec 20. srpnja 1969. godine. Bio je to američki astronaut Neil Armstrong, zapovjednik NASIne misije Apollo 11, koji je prvi čovjekov korak na Mjesecu obilježio riječima: "Ovo je mali korak za čovjeka, a veliki za čovječanstvo." U sklopu programa Apollo na Mjesecu je od 1969. do 1972. godine bilo ukupno 12 ljudi. Nakon toga čovjek više nije išao na Mjesec. Slanju čovjeka na Mjesec prethodila su desetljeća znanstvenih istraživanja i pokusa, u kojima su se koristile životinje. A najpoznatiji je kontroverzni ruski program 1950. i 60. u kojima su se koristili psi lutalice s moskovskih ulica. Ti psi čovječanstvu su popločali put do Mjeseca. A tko zna, uskoro možda i do Marsa. Na Mjesecu su još uvijek tragovi astronauta koji su po njemu hodali. S obzirom na to da Mjesec nema neku značajniju atmosferu, na njemu nema niti vjetra koji bi odnio tragove koje su ostavili astronauti. Astronauti NASInih misija Apollo na Mjesecu nisu ostavili samo tragove svojih čizama, nego i otiske vozila i razne instrumente za mjerenje, poput detektora potresa i posebnih zrcala za mjerenje udaljenosti Mjeseca od Zemlje. A s Mjeseca su ponijeli 382 kg uzoraka mjesečeva tla, stijena i prašine. A što su to sve znanstvenici o Mjesecu naučili iz tih uzoraka, saznajte u našoj besplatnoj e-knjizi Mjesec, vrata u Sunčev sustav. Na Mjesecu ima vode, odnosno leda. Zbog male mase, pa time i slabe gravitacije, Mjesec ne može zadržati značajnu atmosferu. Zbog nedostatka atmosfere, izravno je ozračen cijelim spektrom sunčeva zračenja, podložan udarima raznih nebeskih tijela, te izložen ekstremnim temperaturama. Dan na Mjesecu traje otprilike 29,5 zemaljskih dana, što znači da dan i noć na Mjesecu traju nešto više od 2 uzastopna zemaljska tjedna. Temperature za dana dosežu i do 127 Celzijevih stupnjeva, a za noći i do minus 173 Celzijeva stupnjeva. U takvim uvjetima na Mjesecu se ne očekuje voda ni u plinovitom ni u tekućem stanju. Međutim, već od 1960. godina pretpostavljalo se da bi zamrznuta voda, led, mogla postojati u hladnim, tamnim kraterima mjesečevih polova do kojih sunce ne dopire, te gdje temperatura ne prelazi minus 121 Celzijev stupanj. Postojanje leda na mjesečevim polovima potvrđeno je 2018. godine. Do te potvrde došlo se s pomoću podataka s NASIna spektrometra M3 koji je nosila indijska letjelica. A 2020. godine nađeni su čak i tragovi vode na dijelu Mjeseca osvijetljenom suncem, zahvaljujući opažanjima NASIne i DLR-ove zrakoplovne zvjezdarnice Sofia. Da, dobro ste čuli, zvjezdarnica se nalazi u avionu. Voditelji tog istraživanja smatraju da se ta voda nalazi ili u mjesečevim staklima ili u prazninama između površinskih zrnaca koje su zaštićene od vrlo negostoljubive mjesečeve površine. Mjesec je vjerojatno nastao kao posljedica sudara Zemlje i tijela veličine Marsa
prije otprilike 4,5 milijardi godina. Prema danas prihvaćenoj teoriji, Mjesec je nastao uslijed udara tijela veličine Marsa u Zemlju, kada je Zemlja bila otprilike 90% sadašnje veličine. Od toga se silovitog udara Zemlja povećala, a od otpadnih materijala koji su se razletjeli u Zemljinu orbitu nastao je Mjesec. S obzirom na to da je mjesečeva masa premala, pa time i gravitacija preslaba da bi se zadržala značajna atmosfera, razvoj Mjeseca bio je prožet udarima raznih nebeskih tijela o mjesečevu površinu.